U Kninu je naša Mirna Brekalo, evo čuli smo državni vrh. Jesu li se i drugi hrvatski dužnosnici osvrnuli na jučerašnje poruke iz Prijedora o Oluji kao zločinačkom pothvatu i koje su još poruke poslane iz Knina? Jasmina, za razliku od proteklih godina kada su hrvatske vlasti manje više zapravo ignorirale skupove koje održava i organizira predsjednik Srbije Aleksandar Vučić zajedno sa predstavnikom Srba iz bosansko-hercegovačkog entiteta RS Milorad Dodik, ove godine ipak eto vidimo da su im poslali snažne poruke, odnosno ponovili su koji je stav Hrvatske kada je u pitanju operacija Oluja. Za Hrvatsku je to oslobodilačka domobranska akcija koja je stvorila preduvjete da se završi domovinski rat i da dođe do stvaranja moderne hrvatske države. Hrvatska poručuje da je branila svoj teritorij i to je ona poruka koju su danas hrvatske vlasti odlučile poslati vezano uz jučerašnji skup koji se održao u Prijedoru u Bosni i Hercegovini. Isto tako za napomenuti jest to da to nije bila samo poruka dužnosnicima preko granice, to je bila poruka i svim hrvatskim ratnim veteranima koji se svake godine okupljaju ovdje u Kninu, odnosno poručili su im da stoje uz njih i da niko nikad neće, kako je rekao premijer Plenković, dovesti u pitanje karakter vojno-redarstvene operacije Oluja. Recimo isto tako kako je ovo 28. obljetnica od Oluje koja je započela prije 28 godina, ali dan ranije u 5 sati ujutro trajala je 3 dana i oslobodila je gotovo pa 20% hrvatskog teritorija koje su tada pod kontrolom držali pobunjeni Srbi. No, kako kažu oni koji su sudjelovali u toj operaciji, to nije operacija koja se izvela u 3 dana, ta je naime operacija pripremana 9 mjeseci. Upravo zbog toga je i premijer Andrej Plenković rekao kako će nastavljati ulagati u hrvatsku vojsku, kako će već iduće godine 29. obljetnice vojno-redarstvene akcije Oluja ovo nebo ovdje nad Kninom kao simbolom zapravo operacije Oluja, jer se upravo grad Knin oslobodio 5.8. da će nad tim istim nebom preletavati francuski Rafali, odnosno vojni zrakoplovi koje Hrvatska nabavlja, koji su najveća investicija u povijesti hrvatskog obrambenog sustava i kojim poručuje premijer Plenković dodatno žele osigurati hrvatsko nebo i modernizirati hrvatsku vojsku. Ova 28. obljetnica Oluje je bila neobična zbog vremenskih prilika. Doslovce sve što se događalo je manje više bilo zgurano ovaj šator u kojem se ja nalazim. Sve ostale popratne aktivnosti poput podizanja zastava, polaganja vijenaca su se događale pod izrazito jakim nevremenom koje je bilo prisutno i u Kninu. Knin inače je gorio na visokim stupnjevima u ovom dobu godine. Ove godine potpuno suprotna slika, što se i odrazilo na vrlo smanjenu posjećenost ove godine obilježavanja same Oluje. Obilježavanja će se nastaviti i u budućnosti, a sada zapravo slijedi protokol za sve građane i zainteresirane koji su unatoč kiši došli ovdje proslaviti ono što je u Hrvatskoj se naziva Dan pobjede, domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Hvala ti, bila je to iz Knina Mirna Brekalo.